To nije pitanje za mene, to je pitanje za one koji sa HDZ-om pregovaraju. Može li vam Zoran Milanović oko sastavljanja većine? Zoran Milanović u ovom trenutku ne sudjeluje ni u kakvim postupcima koji su vezani u sastavljanje saborske većine, jer uostalom to nije njegov posao. Njegov posao će biti da ili kada dobije obavijest da je većina za konstituiranje sabora sastavljena odmah sazove saborsku sjednicu, ili ako takvu obavijest ne dobije, da u roku od 20 dana od kad su mu predani rezultati, a čini mi se da je to do 19. svibnja, donese odluku o sazivanju prve sjednice, a onda da li će se sabor na njoj konstituirati ili ne, ne ovisi o njemu. U krajnjoj liniji ne ovisi niti o nama, jer naša pozicija je jasna, nego ovisi o onima koji u ovom trenutku mogu donijeti odluku.